Zdravo svima. Hello everybody. Evo danas crtam sa tušem točkasto kamenica vrata. Ovu sliku. Evo ja sam ju uvećao da bude na papiru A3. Ovo je A2. A3. Da bude, ovo je u stvari ovo je A4. Da bude na A3. Evo, malo sam ju preinačio. Izbacio sam ovaj nastrešnicu i tako to. Prvo skiciram sa olovkom i posle sjenilo radim sa tušem. Ima različitih tuševa, 0.5, 0.3, zavisi koja je sjena. Ako je deblja, onda uzmem deblje. I evo, sjenilo točkasto. Nema crtanja, crte povlačena crta. Prvo se skicirate sa olovkom. I posle, evo, tuš, točkica do točkice. I nastaje sjena. Evo vidite, svatko ima strpljenja, može to crtati. To je za opuštanje. Gledate sliku i prema njoj sjenilo radite na ovoj slici. Ove crepove treba skicirati prvo sa olovkom. I posle točkice do točkice sjenilo. Evo, ko tu. Tu ide gušće, gdje dalje ide gušće sjena. Tamnija. Bliže ide rijeđe. To je stara slika kamenitih vrata, negdje između 1920. Ova slika, oko 1920. godine. Evo, ovo je na A4. Ja sam tu uvećao, tu se, ovdje se ne vidi kruna gore, ja sam to snizil dole. I napravio sam kompletnu sliku. Zato jer znam, puno sam puta crtao kamenita vrata, već na pamet znam kako izgledaju. I onda tuš i polako, točkica do točkice. Evo, puf. To ima svoj naziv, točkasto slikanje, ne znam, zaboravio sam kako se to zove. Sve linije koje ste povukli sa tušem, morate točkasto preći, jer ne vuče se linije, ili ako je povučete liniju, skicirate sa olovkom. I posle idete po njoj. Ja sam tu zeznuo, sam više sa tušem, sad moram svako preći sa tušem, točkasto. Evo. Ko ima smisla, znači kako to ide. Urođeno, kako bi rekao. Ko ja imam sliku koju si pred očima i sam ju uvećam i sam ju smanjim. Evo. To bi bilo to za ovaj put. Sljedeći put ću vam pokazati skiciranje olovkom.
Evo, i ovak nastaje sjenilo. Gdje je tamnije više točkica, gdje je svjetlije posebno manje točkica. Tako da se vidi prijelaz, da nije crta. I to bi bilo to. Za ovaj put, evo, kamenita vrata. Evo, pozdrav svima. Bok.